na početku najljepše vijesti, a to su ono kad neko iz našeg grada dobije jednu lijepu i vrijednu nagradu. Pa stoga onda krenimo redom. S nama u studiju je Gordana Nikolić, dekanica Visoke poslovne škole PAR. Sada ćemo pozdrav, dobro nam došli. Bolje vas našla. Bi rekli susjede naša. Susjeda. Koja je dobila jednu lijepu nagradu, i to nagradu izuzetne žene u izvrsnosti, i to u sklopu godišnjeg ženskog ekonomskog foruma koji je bio, dakle, od 26. travnja do 1. svibnja. Evo, čestitam ovako javno. Hvala. Prilika je progovoriti u biti što se to u stvari događalo u Indiji, odnosno koji je bio povod. Pa, Svjetski ekonomski ženski forum se održava već zadnje desetljeće i nastoji na jednom mjestu okupiti, ja bih rekla, žene koje su napravile određene pomake u društvu u kojem žive i rade, tako da je na tom skupu bilo preko 2000 žena iz doista svih zemalja svijeta, od žena iz politike, žena dobitnica Nobelove nagrade za mir, gospođa koja je bila kandidat za premijerku Tunisa, žena iz korporativnog sektora, žena iz poduzetništva, žena iz obrazovanja. Doista je onako široka lepeza. Evo. Kako je bilo biti u tom društvu? Pa bilo je lijepo. Ja sam bila jedina predstavnica Hrvatske, odnosno jedina osoba iz Hrvatske, i to je doista jedna velika čast ili obaveza. Vi ne samo da predstavljate tamo sebe, vi predstavljate i svoju zemlju i svoj grad. Evo. Moram se pohvaliti da sam posebno, naznačila sam posebno ponosna u stvari što predstavljam i grad Rijeku, i predstavila grad Rijeku kao grad koji će biti Europska predstavnica kulture 2020. i probala donekle u kratkim crtama koliko sam mogla nakon primanja te nagrade u stvari reći i o sebi, i o zemlji, i o gradu iz kog dolazimo. Skup je doista eminentan, skup je doista stvarno na jednom zavidnom nivou organiziran, i lijep je osjećaj biti izabran među tako jednim elitnim društvom. Evo, iz ovog dijela Europe, u stvari ovog našeg dijela regije, ja bih rekla, nije bilo, iz Hrvatske dakle nije bio niko, iz Slovenije je bila gospođa koja je dogradonačelnica Ljubljane i još jedna poduzetnica, iz ostalih susjednih zemalja niko, tako da izuzetna je čast. Zanima me, u biti niste samo bili prisutni, već ste i sudjelovali, dakle, raspravama. Što ste u biti konkretno tamo mogli svima i reći? Pa, ta cijela manifestacija traje 5 dana, taj ekonomski forum, popraćanje sa različitim temama i različitim panela raspravama. Ja sam sudjelovala na 2 panela rasprave. Jedna se odnosila na edukativne programe vezane za poslovni sektor u području prehrane. Tu sam predstavila našu ljetnu školu Sell and Learn, koju mi već 3. godinu za redom organiziramo tijekom ljetnih mjeseci, i s kojom nastojimo u stvari zajedno s našim, ali i međunarodnim studentima razviti projekte za lokalno stanovništvo na našim otocima. Kako je ove godine tema te ljetne škole vinski turizam i mogućnosti promocije vinskog turizma u Hrvatskoj, prezentirala sam koncept tog projekta i naravno sam prikaz snimaka sa prethodnih ljetnih škola i promocija naše obale je zazvala samo po sebi oduševljenje prisutnih. Tako da vjerujem da ćemo ove godine među studentima imati iz još nekih dijelova svijeta koje možda do sada nismo imali, iako do sada, evo, već u prethodnim godinama smo imali po 7 ili 8 različitih nacija, ali ljetnu školu organiziramo ne samo za naše studente, već i za studente svih hrvatskih sveučilišta ili fakulteta, ali isto tako i za međunarodne. I druga panela rasprava na kojoj sam sudjelovala bila je vezana za isto tako za mogućnosti razvoja leadershipa u području visokog obrazovanja, gdje sam u stvari prezentirala svoj poduzetnički poduhvat i osnivanje jedinog privatnog još uvijek visokog obrazovnog učilišta ovdje u našoj regiji. Nekako uvijek se govori da ima malo žena u nekakvim vodećim pozicijama. Je li možda sada drugačija situacija nego možda prije godinu i dvije?
Pa ja vjerujem da je, ne da vjerujem, nego sigurno sam da je, i vjerujem da je i da su se prilike puno promijenile naspram onih koje sam, ne znam, ja osobno ili većina žena imala prije 10 godina kad smo kretali. Puno se toga napravilo u pokretanju različitih vrsta poslovanja i poslova od strane žena. Tu je u konačnici Hrvatska je jedna od predvodnica isto tako među ovim zemljama regije vezano za strategiju razvoja ženskog poduzetništva. Već imamo i drugu. Mislim da su i mjere koje se kroz Ministarstvo poduzetništva u proteklih nekoliko godina objavljuju potakle žene da se usude pokrenuti svoje poslove, da možda i svojih hobija stvore svoje poslove. Vjerujem da će i biti toga još. Znači, dobri su rezultati tih mjera i tako bi trebalo ići i dalje. Da, rezultati jesu. Znate, kad odete na jedan ovakav skup, onda vidite da možda nekada i neke stvari na koje se mi žalimo i prigovaramo i nisu tako strašne kad čujete s čim se sve žene u nekim drugim dijelovima svijeta dan danas još uvijek susreću i način na koji ih se tretiraju. Mislim da mi doista možemo biti zadovoljni sa prilikama kojima imamo. Na što konkretno mislite, evo kad ste to spomenuli? Konkretno mislim na situacije, ne znam, u zemljama poput Indije, Nepala, zemljama Afrike, gdje još uvijek žene nemaju jednaka prava, gdje su još uvijek ugnjetavane, gdje su se još uvijek djevojčice otimaju i preprodaju, gdje postoji razne, dan danas događaju se razne situacije gdje budu zlostavljene i tako dalje. Doista izazove nekima koji ne možete ni zamisliti u ovom 21. stoljeću, još uvijek se nažalost na ovoj našoj planeti događaju. Da u konačnici kad vidite da, ne znam, žene u zapadnoj Europi isto tako imaju neke poslovne izazove, iste koje imamo i mi ako mislimo da su oni puno napredniji od nas. Di iste izazove imaju možda i u Sjedinjenim Američkim Državama, možda na neki drugi način, ali kad ste na tako nekakvim događanjima i kad razmjenjujete iskustva, onda nekako možete nešto i naučiti, možete vidjeti nekakve primjere iz kojih možete nešto možda prenijeti i naše okruženje, a možete i shvatiti da možda doista postoje i ovdje bezbroj prilika koje nekada ne vidimo. Poput lijepog vremena i lijepe prirode u kojoj živimo, a nekad ne znamo cijeni. Kad odete u zemlje poput Indije, onda shvatite one blagoslov koje imamo. Na neki način ste već odgovorili na pitanje koje sam željela postaviti. Dakle, što ćete u stvari ponijeti, odnosno što ste donijeli sa sobom sa ovog putovanja, a što ćete moći eventualno nešto primijeniti u daljem radu ili način razmišljanja koji ćete evo primijeniti? Dakle, iskustvo i nova poznanstva je nešto što donesem sa svakog putovanja, tako i sa ovog iz Indije. Mislim da sam se prvenstveno vratila bogatija za cijelu jednu mrežu novih poznanstava i mogućnosti. Od toga, od promocije, opet ću reći i para i samog grada u Kini, do promocije i suradnje sa nekim zemljama Afrike, do novih projekata vezanih za žensko poduzetništvo sa kolegicama iz Italije i Južne Amerike. Tako da neki novi kontakti koji će sigurno poučiti nove projekte ne nedostaju. Indija sama po sebi je drugačija. Ono što je čini posebno, ja mislim da su prvenstveno ljudi koji su ovako doista napravili jednu promjenu u tom društvu. Indija je trenutno jedno veliko gradilište. Ja vjerujem da kroz 10 godina će potpuno promijeniti sliku te zemlje i sama količina tih ljudi i mogućnosti koje se tamo trenutno razvijaju će donijeti promjene globalno, ne samo u Indiji. Pa meni je uvijek interesantno jer malo informacija dobijamo iz pojedinih dijelova svijeta. Indija je jedna od njih, tako da kad odete ovako onda tek vidite donekle kakva je situacija koju evo mi još ne možemo ni percipirati. Da, mislim, Indija je toliko velika. New Delhi je veličina 4 Hrvatske. Njima je nepojmljivo. Ja kad sam rekla da dolazim iz grada od 150.000 stanovnika, njima je to toliko minorno da razlike među dijelovima Indije su toliko velike da su nepojmljive. To je stvarno
ali jedna enormna količina ljudi gdje očito su već korporacije prepoznale mogućnosti. Gdje god se okrenete, vidite od Googla, od Deloitte, od Pricewaterhouse i tako dalje. Svugdje se grade ogromni neboderi, dolazi u velike količine stručnjaka i ja vjerujem da će u drugoj polovici 21. stoljeća Indija prešišati Kinu. Za kraj vas ipak moram pitati što namjeravate sa Visokom poslovnom školom PAR. Ima li nekakvih noviteta koje možemo sada najaviti? Trenutno su nam upisi u tijeku. Krećemo na jesen novu školsku godinu. Krećemo isto tako sa novim studijskim programom, sa nastavkom studija i otvaranjem diplomskih studija. Krećemo s nekim novim projektima. U proteklih 6 mjeseci smo dobili dosta velikih projekata iz područja Erasmus programa, ali isto tako i infrastrukturnih. Dobili smo veliki projekt razvoja inkubatora za mlade koji je krenuo sa 2.4. Uglavnom, poslom nam ne fali, ali za početak evo, zaplovit ćemo morem tokom ljeta sa ljetnom školom koju bi volila da nam se pridruže i ostali riječki studenti, ne samo studenti PAR-a. Hvala vam lijepo. Još jednom čestitke i s obzirom na takvo vodstvo, ne sumnjamo da ćete dobro ploviti. Hvala vam.